Dragi u Kristu, srdačan pozdrav i Božji mir. Kako mi je danas drago biti na ovaj način s vama. Iako smo daleko u kilometrima, blizu smo jedni drugima u Bogu i u mom srcu ste svakodnevno. Naš današnji propovjedni tekst u poslanici Rimljanima poziva da preispitamo naš odnos sa svijetom oko nas, sa društvom i posebno sa vlastima. To je tekst koji nas poziva na poslušnost, ali i na duboko razmišljanje o tome gdje leži naša krajnja odanost i što znači biti Kristov učenik u svakom aspektu života. Ovaj odlomak počinje jasno. Neka se svatko podloži vlastima koje vladaju, jer nema vlasti osim od Boga. Na prvi pogled ovo može zvučati samo kao podsjetnik, ali Pavao tu govori o velikoj istini. U ovom svijetu nema vlasti koja nije od Boga. Nijedan vladar, nijedna vlada, nijedan vođa nije na položaju slučajno ili bez Božjeg znanja. Zašto nas Pavao onda poziva na podložnost vlastima? I Pavao služi Bogu koji je Bog reda. Bez reda postoji samo kaos. Naše kračevine reda, iako nesavršene, često služe svrsi u Božjem planu. Dokle god te strukture štite opće dobro, promiču pravdu i traže mir, zaslužuju naše poštovanje i suradnju. Ipak, poslušnost vlastima dolazi s napetošću. Znamo da je svijet daleko od savršenog. Znamo da vođe često ne uspijevaju, da vlade mogu biti korumpirane i da nepravda može prožimati sustave moći. Pa kako onda pomiriti ovaj poziv na poslušnost s našom dužnošću da se zauzmemo za Božju pravdu i istinu? Pavao podsjeća nas da dok poštujemo i podlažemo se vlastima, uvijek moramo prepoznati da su te vlasti u konačnici odgovorne Bogu. Naša odanost Bogu ima prednost. Naša vjera nas poziva da živimo kao građani ne samo naše zemaljske domovine, već i kao građani Božjeg kraljevstva. Kroz povijesti, čak i na stranicima Biblije, ljudi vjere bili su poslani na otpor. Sjetimo se samo Božjeg naroda u Egiptu ili Danijela koji se nastavio moliti Bogu iako je to bio protiv kraljeve naredbe. Poslušnost Bogu je bila na prvom mjestu. Kao kršćani poslani smo biti dobri građani, ali kada zahtjevi zemaljskih vlasti proturječe Kristovim učenjima, znamo kojem kraljevstvu mi pripadamo. Na što Bog traži od nas? Pavlova poruka također je poziv da razmislimo o tome što znači biti vjeran i odgovoran građanin. Kada Pavao kaže dajte svakome ono što njemu pripada, on nas poziva da živimo na način koji slavi Božju ljubav. Naša uloga nije pasivna. Vjerno građanstvo poziva nas da u svojoj svakodnevnici aktivno radimo za dobrobit onog mjesta u kojemu živimo, da molimo za naše voće, da se zalažemo za one bez glasa i da sudjelujemo u našim zajednicama na načine koji odražavaju Kristovo svjetlo. No Pavao nam govori nešto što ide i dublje. Kada kaže da sve vlasti dolaze od Boga, on nas poziva da gledamo šire od zemaljskih kraljevstva na kraljevstvo koje dolazi. Naše krajnje građanstvo nije od ovoga svijeta, nego pripada Božjem kraljevstvu. Kroz Isusovu smrt i uskrsnuće, Bog nas je oslobodio od grijeha, od straha pred silama ovoga svijeta i otvorio vrata vječnog života. Zahvaljujući Kristu, naša vjernost je usidrena u kraljevstvu koje neće proći, u pravdi koja je bez kraja. Isusova smrt na križu podsjeća nas da je naše spasenje dar koji nijedna zemaljska vlast ne može oduzeti. Kao što je Isus rekao Pilatu, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta.
I mi danas živimo s nadom da smo dio tog kraljevstva, poslani da živimo u njegovoj istini i ljubavi. Braćo i sestre, ovaj tekst nije tu da nam ugazi glas. Naprotiv, on je podsjetnik na našu misiju. Kad živimo svoju vjeru s integritetom, postajemo svjedoči Božje milost i pravde u svijetu koji to očajnički treba. Prisjetimo se Isusovih riječi. Dajte caru što je carevo, a Bogu što je Božje. Zemaljskim vlastima dajemo ono što im pripada, ali svoje srce, svoj i svoj život dajemo Bogu. Kada živimo na ovaj način, postajemo primjer Božje ljubavi i pravde i radimo na preobrazbi svijeta oko nas. Primite još Božji blagoslov. Gospodin vas blagoslovio i čuvao, obasjao vas svojim licem i bio vam milostiv. Svratio Gospodin svoj pogled na vas i dao vam mir u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.